Radi se o orijentacijskom trčanju, jedno od natjecanja Euro City Race Toura. Radi se o velikom projektu unutar velikih europskih gradova koji su uključeni Rim, Barcelona, London, Liverpool, dakle i Zagreb je ovaj puta dio te priče. Dolaze nam natjecatelji iz čak 22 države Europe i svijeta, imamo iz Kanade, iz Izraela, stvarno od svuda. Za sada 260 natjecatelja različitih dobnih skupina, dakle od najmlađe djece od nekakvih 9-10 godina do najstarijih veterana koji već imaju preko 76 godina i svi oni će se u nedjelju natjecati u Zagrebu na natjecanju Euro City Race Toura u orijentacijskom trčanju. Dan prije, u subotu, imamo dva natjecanja također u Blatu i na Jarunu. Radi se o natjecanjima za Sprint Kup Hrvatske, dakle sve zajedno 3 natjecanja u 2 dana. A ono što zapravo odlikuje ovaj sport, orijentacijsko trčanje, je snalaženje u prirodi, čitanje karte, pronalaženje kontrolnih točaka i cilj svakog natjecatelja je u što kraćem vremenu proći određenu orijentacijsku stazu koja je tajna sve do samog starta. Natjecatelji će se kretati dakle svojom nekakvom interpretacijom karte. Birat će rutu, kako najbrže doći do te kontrolne točke. Na kontrolnoj točki će se nalaziti trostrana prizma crveno-bijele boje. Na toj prizmi će se nalaziti elektronska stanica s kojom će natjecatelji kada dođu sa svojim čipom ovjeriti prolazak kontrolne točke. Oni moraju skupiti između 20 i 30 kontrolnih točaka ovisno o dobnoj skupini i kada istrče sve jave se na cilj. U cilju će se onda elektronski očitati njihov put. Trčao sam na puno mjesta, počevši od recimo Kine, pa sve ove godine je bilo svjetsko prvenstvo u Danskoj. Trčim u nekakvim zabačenim više šumama i onda ovakva, recimo kada bude sad trka ovaj vikend tu u centru Zagreba, to će biti nešto novo, bit će nešto bolje i mislim da će biti vrijedno iskusiti. Možemo reći da je Euro City Race Tour za nas na neki način i uvod u prvenstvo jugoistočne Europe koje će se održati iduće godine u Zagrebu i u Karlovcu, na kojem očekujemo čak 800 natjecatelja iz više od 40 zemalja svijeta.